Evo, dobar dan svima. Dobrodošli na press konferenciju Udruge za bolju Hrvatsku, organizatora prosvjeda na Trgu Bana Jelačića u subotu 29. Evo, našli smo se ovdje u trenutku, jednom trenutku zahtjevnom koji je zahtjevan za sve nas. I mlade i naše roditelje, naše bake, djedove. Mi mladi smo odlučili pokrenuti inicijativu. Upali smo se prvo kao građanska inicijativa za bolju Hrvatsku, a evo kasnije kao odlučili smo da je vrijeme da se neke stvari promijenu. Odlučili smo se ustati protiv zamjene stanovništva, protiv nasilnog uvoza stranih radnika, protiv migranata, deportiranih i drugih zemalja, zato što smatramo da vlada Republike Hrvatske provodi neke stvari koje nisu dobre za ovaj narod. Oni su izabrani prije svega da služe ovom narodu za kojeg su naši branitelji ginuli, za ovu domovinu. Jednostavno, neke stvari nisu tolerantne što se toga tiče. Mi mladi smo pasivan narod, mi smo mladi pasivni inače, ali jednostavno kad nešto treba, ovakve neke zajedničke stvari, okupimo se u zajedništvo i tko će braniti ovu Hrvatsku ako nećemo mi? A mladima svijet ostaje. Htio bih sa ovog mjesta poručiti svima. Pozivamo sve na prosvjed 29. u subotu. Početimo 11 sati. Pozivamo medije. Hvala svima na dolasku. Pozivamo građane. Pozivamo sve one koji misle da je vrijeme za neke stvari, da se neke stvari krenu mijenjati. Imamo zahtjeve koje ćemo u subotu uputiti vladi Republike Hrvatske. Zahtjeve za koje smatramo, kao što vidite ovdje, smatramo da se kvote za strane radnike moraju imati. Država mora imati kontrolu nad brojem stranih radnika kroz sustav kvota stranim potrebama gospodarstva. Tražimo zabranu prihvata deportiranih migranata. Hrvatska neće biti odlagalište drugih problema. Odbacujemo prihvat migranata koji su druge zemlje odbacile protiv nas. Tražimo zaštitu demografije i identiteta. Očuvanje demografske stabilnosti i hrvatskog nacionalnog identiteta. Odbacimo migracijske politike. Odbacimo naše ljude na kulturu. Tražimo privremenu obustavu uvoza strane radnike. Strane radne strane. Da se ne odvrti stvarna potreba tržišta rada. Stroga primjena zakona. Strani radnici i migranti moraju se pridržavati hrvatskih zakona. Dok domaći radnici ne dobije prednost pri zapošljavanju. Tražimo obustavu stranih radnika. Obustavu uvoza stranih radnika. Tražimo strogu primjenu. To je bolja Hrvatska u crkvi. Strani radnici i migranti moraju se pridržavati hrvatskih zakona. Sigurnosne zdravstvene provjere. Svaki migrant, svaki strani radnik prilikom dolaska u Republiku Hrvatsku mora proći sigurnosnu i zdravstvenu kontrolu. Tražimo zaštitu hrvatskog jezika i pisma u javnom i službenom prostoru. Obavezna je uporaba hrvatskog jezika. Redovite inspekcije. Zahtijevamo stroge redovite inspekcije u svim agencijama i tvrtkama koje zapošljavaju strane radnike, kao sprječavanje zloupotrebe i nelojalne konkurencije. Tražimo prednost domaćih radnika. Poslodavci moraju prvo dokazati da na tržištu rada nema dovoljno domaćih radnika prije nego što odluče se za poslovne strane. Tražimo povećanje plaće i boljih uvjeta za Hrvate. Tražimo mjere kojima će se poslodavci poticati da zapošljavaju domaćeg kroz porezne olakšice, subvencije i poticaje. Smatramo da i u Hrvatskoj, a i u našoj dijaspori ima dovoljno mladih ljudi, dovoljno sposobnih Hrvata koji su spremni i koji su sigurno, dobili smo neke informacije, da su ti ljudi spremni se vratiti u Hrvatsku. Ali zbog diplomatskih stvari, zbog papirologije se one vrlo. Koju poruku šaljemo hrvatskom narodu? Mladi neka napuste Hrvatsku. Uvošćemo strane radnike i vraćamo za mjeru. Hrvatska je zemlja za strane radnike. Ukrajinci, svi migranti, svi strani radnici imaju veća prava nego Hrvati. Ja radim za 1200 eura. Isti posao radi čovjek iz Ukrajine, čovjek iz Nepala, čovjek iz Filipina. Nema problema, ali neka dokažu da nema tko raditi u Hrvatskoj.
Uskoro će biti dostupan i naš izvor. Te pozivamo ljude da podrže ovu inicijativu. Inicijativu mladih ljudi. Nažalost, nisu svi bili u mogućnosti danas doći. Također s nama su i udruge za povratak Hrvata u Hrvatsku. Gospodin Kutleša, koji se već duže vremena bori za povratak Hrvata iz dijaspore. Također s nama i udruga Hrvatski ratnik. Imamo predstavnika i od njih, svakako smo u kontaktu. Želimo s ovog mjesta poslati poziv svim ljudima. Uključite se u ovaj pokret. Ovo nije politička stranka. Ovo je udruga za bolju Hrvatsku. Mladih ljudi koji su spremni mijenjati neke stvari. Pozivamo ljude da nas i priključe. Ako ste primijetili, diljem Hrvatske vaši plakati. Diljem Hrvatske naši volonteri lijepe, drugi trgaju. Koju poruku šaljemo svim? Prosvjed protiv stranih radnika, protiv zamjene stanovništva. Kao takve nije prihvatljivo. A prihvatljivo je uvoziti strane radnike i mijenjati stanovništvo. U ovom trenutku postoji mogućnost i sve ide ka tome da ćemo pokrenuti i peticiju na ovu temu. Sa ovog mjesta želim poslati poziv subotu 29. u 11 sati. Poziv svim hrvatskim građanima. Svima. Znači nemamo neke preference. Hrvatski građani, dobrodošli ste u subotu. Mediji, organizacije, apsolutno, zašto ne? Pozivamo medije, pozivamo sve one koji su u ovom trenutku ovlašteni da prenose poruku svima nama. Imaćete na samom prosvjedu osiguranu predzonu za potrebe novinara. Ako ste u mogućnosti u subotu doći, slobodno, pozvani ste. Možete prenositi uživo, možete prenositi poruke kroz novinarske i druge portale, zašto ne? Sa ovog mjesta poručujem svima. Hrvatska je slobodna zemlja, Hrvatsku su obranili naši branitelji, stvorili su je. Zašto bi dozvolili da, ajmo reći, u ovom trenutku u Europi se događaju neke stvari, prosvjedi su diljem zemlje. Mi smo za to, ali isto tako se moramo ograditi od nekih stvari. Ogradit ćemo se od poziva na nasilje, poziva na mržnju. Ovo nije napad na strane radnike, ovo nije napad na migrante, ovo je isključivo poziv ljudima koji vode ovu zemlju. Poziv, tu smo, ustat ćemo ako treba. Poziv svima vama, počnite raditi u interesima hrvatskog naroda. Izabrani ste po 3. put da vodite ovu državu. Dokažite da ste izabrani legitimno, odnosno legitimno ste izabrani, ali evo, nemojte se baviti glupostima. Ja vas pozivam, gospodine Plenkoviću, HDZ, pokažite da ste tu za hrvatski narod. Vidimo se u subotu 29. Bravo, majstore! Evo, Da se samo predstaviti, molim. Ronaldo Barišić, predsjednik udruge za bolju Hrvatsku. Evo ga, otvoreni smo sad za novinarske piše. Pa evo, u suradnji sa organizatorima, policijom, Ministarstvom unutarnjih poslova, gradom Zagrebom, očekujemo do 1000 ljudi. Tako smo sve prijavljivali, odaziv. Problematika je dosta, ajmo reći, važna. Ljudi su zainteresirani. Prvi put su mladi ustali. Znači ovo nije politički pokret, ovo nije pokret ljudi iza kojih neko stoji. Sve ovo što vidite, ove plakate, ove letke, pozornicu, razglas, peticiju, to će financirati hrvatski građani. Mi mladi, plus donacije ljudi. Tako da evo, očekujemo da 1000 ljudi, naravno s ovog mjesta pozivam sve da dođu, ali isto tako još jednom moram pozvati stop diskriminaciji, stop nasilju, mi nismo za to. Mi smo organizirali mirni prosvjed i mi želimo poslati poruku ljudima cijeloj Hrvatskoj, da je ovo Hrvatska i da ćemo se za nju boriti. Vratimo Hrvatsku Hrvatima. Također, imamo zahtjeve koje ćemo uputiti predstavnicima ove zemlje, Vladi Republike Hrvatske, premijeru Andreju Plenkoviću, i poručujem s ovog mjesta. Dok se zahtjevi ne ispune u potpunosti i dok ne budemo neke konkretne mjere imali u tom smislu,
prosvjed neće stati. S prosvjedom nećemo stati.